Učenje je sastavni dio života. Škola bi, kao temelj učenja, trebala biti mjesto gdje s lakoćom i radošću upijamo znanje. Europski fondovi su nam to i osigurali, jer bez njih sada ne bismo imali opremljene laboratorije te nova računala, čime se interes učenika za pojedine predmete znatno povećao. U današnjem svijetu lakše je nego ikada biti u kontaktu. Samo par klikova nas dijeli od razgovora s nekim na drugom kraju Europe. Čovjek bi pomislio da ne može biti lakše, ali ipak ukidanjem roaminga i izjednačavanjem tarifa jeftinije je i dostupnije komuniciranje s novostečenim prijateljima. Upoznavanje ljudi iz drugih zemalja je najbolji način upoznavanja drugih kultura. Ciao, time se izlažemo nevjerojatnim sličnostima i razlikama. Guten Tag. Zahvaljujući mnogim europskim projektima poput Erasmusa, otvorena su nam vrata za nova prijateljstva i nove spoznaje u životu. Jer kako bolje upoznati svijet nego iz prve ruke.